Sezona je vrlo dobra bila. Mi smo ostvarili većinu ciljeva koje smo si zadali na početku sezone. Osvojili smo hrvatsko prvenstvo, osvojili smo kup. Napravili smo, možemo reći, iznad očekivanja rezultat u Euroligi. Ušli smo među 16 najboljih i to je fantastičan uspjeh. Taj plasman u top 16 je uzrokovao i puno veće opterećenje i veći broj jačih utakmica, što se donekle sigurno reflektiralo i na rezultat u ABA ligi. ABA liga nama je bila izuzetno važna i žao nam je što nismo osvojili, jer ona daje plasman opet u Euroligu za sljedeću godinu. Mm-hmm. I tu postoji određeni žal zašto to nismo uspjeli. S druge strane, Zvezda zbilja nikad nije bila jača. U konačnici, ona se plasirala među 8 najboljih u Europi. Ali ako se sjetimo utakmice polufinala ABA lige u Beogradu, mi smo imali meč loptu. Tako točno. Da je šteta na toj prvi utakmici. To je ta lopta. Uvijek je jedna lopta. Točno tako. Prije svega, Luka Babić, kasnije smo pitali Gordića, Žorića, Katića, Pilepić, Mazalin. Ima tu puno pitanja koji su na neki način otvoreni. Jedino što je, mislim, po meni 99% sigurno, da bi Miro Bilan trebao otići. Je li tako? Tako je. Mislim, na kraju svake sezone dolazi do preslagivanja ekipe. Prvo se ocjenjuje prošlogodišnje, rade se planovi za sljedeću godinu. Sad mi neke igrače imamo pod ugovorom i za sljedeću godinu, nekima ističe ugovor i odlaze. I onda trebamo popunjavati mjesta. Miro Bilan, koji je godinu odigrao fenomenalnu sezonu, bio MVP ABA lige, ima s nama ugovor, međutim on je kod nas 5 godina i zbilja je... I ovo je prilika, ovo je zaista sad prilika. I s te strane mi smo već oko toga razgovarali, ukoliko će imati kvalitetnu ponudu, on je izrazio želju da bi išao i mislim da ćemo se oko toga dogovoriti. Tako da Miro Bilan će, pretpostavljam, otići, jer mislim sigurno nakon ovakve sezone... Zaslužio je definitivno i klub. I on je naš kapetan i 5 godina, i naravno tu ima i financijski dio, ali jedan stvar ima i ljudski. Mislim, to u CDV-u jako puno oko toga držimo i gledamo i Miro Bilan u svakom slučaju zaslužuje da mu se izađe u susret. Onaj koji odigra ovu, pogotovo ovu seriju, fenomenalno, to je Luka Babić. Ključni igrač za stvaranje priče sljedeće godine. Tako je, Luka Babić nema ugovor, znači njemu je završetkom sezone istekao ugovor, međutim mi smo zainteresirani vrlo da on ostane, on je praktički kao i Bilan, sezonu je manje, ali dugo je sa nama, postoje nosioc naše igre i u svakom slučaju bi željeli da ostane i sljedeće godine kod nas. Počeli smo razgovarati i mislim da ćemo u sljedećih 10 dana vidjeti da li ćemo se uspjeti dogovoriti. Naša je velika želja da ostane u klubu. Ono što naravno sad bi mi mogli pojedinačno, svakoga je sigurno na svom trenutku gledaju ko što kaže, pa žele čuti šta direktor kaže. Ali svakako Gordić, Pilepić, to su šuteri, to su plemeniti igrači koji kad imaju svoj dan zaista su nezaustavljivi. Je li se promišljalo možda u tom pravcu da se njih zadrži? Kakva je na neki način ideja za sljedeću godinu? Znači, od ostalih igrača, prvo naši američki igrači, njima svima je istekao ugovor, osim White-u kod kojeg imamo opciju zadržati. Pulen ima, je odigrao dobro, cijena mu je visoka. Odigrao izuzetno dobru sezonu i njemu je cijena porasla, mi to više ne možemo pratiti, tako da se nećemo sigurno dogovoriti. Tako da u principu svi stranci će biti slobodni, su slobodni i tu ćemo morati tražiti nove igrače. Što se tiče Pilepića i Gordića, oni imaju još važeće ugovore, tako da su naši igrači. E sad ćemo mi sagledati situaciju kako Marko Arapović najavljuje mogući odlazak. Tako, Marko Arapović je jučer već otišao odmah u Ameriku, mislim da u Houston. Houston i tamo ima nekoliko dana probne treninge pred izlazak na draft. Znači, on se u ovom trenutku prijavio da će izaći na draft i očekuje sada da vidi kakav će biti interes klubova. Ukoliko će mu neko garantirati od NBA klubova da će ga draftirati i da će imati neku određenu minutažu u sljedećoj sezoni, on izrazio želju također da bi išao preko Bari. Mm-hmm. To je veliki problem, mislim, ne samo za CDV-u, nego i za sve ostale hrvatske klubove gdje igrači jako mladi odlaze u inozemstvo. Imate ove godine jednu situaciju da, a praktički sad 4 igrača su najavili, ih je više, ali 4 igrača da će biti na draftu. Znači, to je Žižić iz Cibone, Zubac koji je iz Cibone, sad je onaj slučaj sad je u Megi, ali to je sve ista generacija. Bender, kojeg praktički u Hrvatskoj nismo niti vidjeli. Marko Rapović također i postoji priča da i Slavica iz Cibone mislim, to sam čuo, sad ne mogu reći da je stvarno tako. Jasno. I to je ogroman problem, jer ti igrači tek, evo, samo su Žižić praktički je napravio, Žižić i Rapović su napravili nešto
konkretno, ali još uvijek oni mogu dati puno košarci. A nemaju ni 20 godina i veće nam otiče. To je surovost, to je nažalost tako, ali tu se malo Cedevita može od Hrvat koliko može, ali svi ostali jako... E sad, na najisturi vrijeme ja bih htio ipak pitati direktora, slaže se ekipa za ABA ligu i Eurocup. Prije nekoliko tjedana na tom stolcu je sjedio Neven Spahija i rekao je ovako, da je on za jednu košarkašku priču koja možda ne bi bila, kad govorimo o hrvatskoj košarci, možda ne bi bila loša. Govorili su u kontekstu slaganja potencijalno prvenstva Hrvatske koji po Cedeviti bi bio interesantan možda 2-3 kola, nakon toga bi pod uvjetom da ovakav razvoj događaja bude i odnos u rosterima i kvaliteti, da bi nakon toga se to sve skupa razvodnilo. A kaže, ako bi se možda Cedevita malo spustila u tim nekakvim svojim zahtjevima, a ovi ostali podigli, da možda to ne bi to tako bilo. To govorimo o onoj fazi niveliranja. E sada, što je zadnje iz prve ruke, direktor će nam sigurno kazati, na relaciji ULEB-FIBA, o tome ovisi apsolutno budućnosti regionalne košarkaške lige, a i sudbina vas koji trebate ili ćete platiti nešto 10 ili ćete platiti 5. Da, to je jedan veliki problem koji se u zadnjih par mjeseci provlači kroz europsku košarku. Znači, sukob Eurolige i FIBE, na koji način će se organizirati europska natjecanja u budućnosti. To je sad, ne znam koliko gledalcima bi sad trebalo jednu cijelokupnu dugu priču objasniti. Dobro, ja ću mi jesmo puno skratiti. Sam toga pričali. Dakle, bili su pokušat ću tu... samo se konkretno nešto reći. Znači, Euroliga ima pod svojom kontrolu Euroliga, Eurokupa i to je 40 klubova koji bi tamo trebali biti. 40 najbolji. Kvalitativno to su dva najbolja natjecanja u Europi. Uh-huh. Od sljedeće godine oni smanjuju Euroligu sa 24 kluba na 16 kluba. Uh-huh. To je razlika, recimo, da je ABA Liga prošle godine davala i u ovoj sezoni, sad upravo završeno, dva kluba i Crvena zvezda iz Beograda i mi smo igrali u Euroligu za sljedeću sezonu. Jedan klub samo iz ABA lige bi nastupao. I to je sad nešto što nikome tu ne odgovara. Međutim, radi se na koncentraciji kvalitete gdje bi se mogla priskrbiti puno veća financijska sredstva nego do sada. Mm-hmm. Tu sad dolazi jedan moment koji je novi, a to je da 11 najvećih klubova, ili možemo reći najbogatijih, dobijaju takozvane A licence, to je 10-godišnji garantirani ugovor da ne mogu iz lige ući ni izaći. Svi ostali se borimo za 5 mjesta. Ulazak, da. Ostalo natjecanje je Eurocup koji ima svoje sa sobom 24 kluba koji bi trebali ići, koje ove godine bio, mislim, to je vrlo jako natjecanje. Da, recimo, interesantno je, definitivno. E sad, FIBA hoće osnovati novu svoju ligu, svoju Champions ligu koju bi ona uzela sad sve te ostale klubove osim ovih 16 u Euroligi. Međutim, klubovi i savezi su se sad rasporedili jedni na jednu stranu, drugi na drugu stranu. Onda je FIBA napravila pritisak prema savezima, ne dajući pravo savezima i prijetila čak da neće nastupati na olimpijskim kvalifikacijama ili nekim kontinentalnim natjecanjima ukoliko klubovi iz njihove države nastupaju za euroligaška natjecanja. E sad, tu su jedni druge međusobno tužili. I tu je bila jedna pat pozicija, to pat se znamo. Mm-hmm. E sad, ono što je novi moment, to je od petka, da je Minhenski sud, znači sud u Minhenu je donio odluku kojom zamrzava postojeće stanje. Znači kako je bilo ovo završeno na tjesnosti znači do prijepora toga i da ne može ni FIBA nikakve prijetnje, sankcije ili bilo kakve radnje poduzeti prema nacionalnim savezima i klubovima dok se ne donese konačna odluka od Europskog suda, tj. Europske komisije. Koliko to može trajati? To smo mi evo baš oko toga razgovarali, to može trajati i možda i pola godine i godinu dana. Što znači da vi onda morate ipak koncentrirati se na Eurocup. I u ovom dijelu sad kako je, ABA Liga i klubovi tamo su se odlučili da će nastupati u Eurocupu. Ako ostane ovako, normalno da se svi pridržavaju odluke suda, a ne sporimo da neće biti tako, Cedevita bi sljedeće godine nastupala u Eurocupu. Je vas to uzbuđuje? Pa si, mislim, gledajte... Znači, govorim nakon Lige gledajte, prvaka. Apsolutno, Euroliga i Liga prvaka je vrh evropske košarke. I to je nešto što smo ove godine, sad već nekoliko godina doživjeli, ove godine ulaskom u top 16 zbilja smo... Govorim to čisto jer je sve, je nažalost, gleda se kroz financije. Ako ne igraš Euroligu, koliko će to ona, hoćete smanjiti budžet, što, kakav je plan? Pa nešto ćemo sigurno korigirati budžet, jer Euroliga puno više financijskih prihoda nosi nego ovo natjecanje. Međutim, ljudi zanemaruju Eurocup. Evo, ove godine
sigurno sad ako ostane, Lokomotiva koja je igrala, Lokomotiva Kuban je igrala Final Four, ona će igrati Eurocup. Himki koji je bio u top 8, oni će igrati isto Eurocup. Španjolski klubovi koji su sad, Valencija koja se bori za ulazak, koja je među četiri Španjolska, igra. Unihaha koja je bila Liga prvaka će igrati. Znači, to će biti izuzetno jako natjecanje. A ovo, jačali se još za kraj naše natjecanje domaće, pokrenjali se Zadar, pokrenjali se Cibona. To bi moglo biti kudi kamu puno interesantnije na ovim prostorima. Kad ćete imati opet dobre odnose sa Cibonom? Dobro, ajde, to mora malo... To je sportsko rivalstvo. Znači, puno više došlo je do nekog puno jako negativnih članaka oko tog nekog negativnog rivalstva, bih ja rekao, nakon slučaja Zubac. Međutim, mi imamo vrlo korektne odnose sa košarkaškim klubom Cibona. Naša je želja i da Cibona i Zadar i još neki klubovi što je moguće više ojačaju i da hrvatsko prvenstvo i samim tim hrvatska košarka bude što jače. Nama, vratit ću se, nama je izuzetno drago i lijepo pobijediti Cibonu. I to je posebno nešto što draže. To je sportsko jedno rivalstvo koje je sasvim normalno. U svim ostalim stvarima mislim da i Cibona i Zadar i mi zajedno sa, kao nosioci kvalitete u Hrvatskoj, zajedno sa Hrvatskim košarkaškim savezom moramo biti zajedno za stolom i naći najbolje rješenja za košarku. Jer ako to nećemo naći, ako ćemo se međusobno boriti oko nekih stvari, jednostavno izgubit ćemo fokus, a to je razvoj mladih košarkaša. Jasno. I ono što je, i to što smo rekli prije, i zadržavanje, naći način da ti košarkaši zadrže se što je moguće duže u hrvatskoj košarci. U našoj hrvatskoj košarci. Dobre, hvala lijepa na dolasku. Samo kratko, da i ne, pozitivac uoči kvalifikacija za olimpijske igre, ima li pozitivnih konotacija kod vas? Ja sam uvijek pozitivac i mislim da možemo uspjeti. Bit će teško, zato Italija je domaćin, ne znamo kakvom sastavu će doći ostaje protivnici, a u svakom slučaju želim puno uspjeha našoj reprezentaciji i kvalifikacije u plasmana olimpijske igre.